Danas u Sisačkoj panorami Lajkam Sisak u osnovnim školama Viktorovac i Ivana Kukuljevića Sakcinskog. Na tržnicama postavljeni spremnici za odlaganje jestivih ulja i masti. Počinje festival regionalnih kazališta Prolog. Arheološka izložba Segestika Siscija u Gradskom muzeju Sisak. Grad Sisak i Radio Sisak uspjeli su odraditi akciju Lajkam Sisak 2020. godine, odnosno do sada smo odradili 3 naše pozicije, posjetili smo 3 škole. Osnovna škola Braća Ribar je iza nas, bili smo kod osnovne škole Viktorovac, a ovoga tjedna u ponedjeljak posjetili smo i osnovnu školu Ivana Kukuljevića Sakcinskog. Zajedno uz Komunalac Sisak i sve naše partnere, a to su INA, Exko Sisak i JUB, ove godine postavljamo eko odmorišta, odnosno odmorišta koja smo mi od milja nazvali Stari grad. Mi smo pripremili, znači napravili smo klupu koju smo nazvali Stari grad, zato što se sastoji od 3 bačve koje zapravo simboliziraju kule i od velike površine koja je namijenjena za sjedanje, ležanje, uživanje, šta god djeca budu željela. Bačve su djeca u školama oslikala, a u same bačve unutra ćemo usaditi zeleni biljni materijal. Ovaj puta smo se odlučili da će to biti bambus. Isto tako pripremili smo i reznice bršljena koje smo dali djeci da sami pokušaju napraviti, ukorijeniti reznice, tako se to kaže, jel? Da sami, znači, uzgoje biljku koja će danas sutra biti biljka koja će se moći presaditi i rekli smo im gdje će i presaditi, tako da malo budu uključeni u taj proces proizvodnje biljaka. Šaljemo poruku da je moguće od predmeta koje dakle više ne koristimo za jednu svrhu napraviti korisne predmete za drugu svrhu, da se ne mora smeće bacati, da se može dakle otpad ponovno koristiti. Šaljemo poruku da i dalje lajkamo Sisak, da je i dalje sreća živjeti u Sisku i da usprkos svim epidemiološkim mjerama koje mi poštujemo u našim osnovnim školama i dalje možemo imati ovakve akcije i dalje možemo pokazivati kako volimo svoj grad, a sigurna sam da će i djeca iz osnovnih škola jedva čekati da imaju još jedno mjesto gdje će odložiti torbe, malo sjesti, pričekati trening ili prijatelja iz škole ili pod odmorom se jednostavno odmoriti i se osvježiti. Zahvaljujemo svim sudionicima koji su nam to omogućili, gradskom poduzeću Komunalac, INI i osnivaču gradu Sisku i vama Radio Sisku. Naravno, uljepšali smo malo prostor, izradili kutak u kojem će učenici boraviti za vrijeme odmora ili u vrijeme čekanja početka nastave, družiti se i uživati. Ove godine smo, znači, uz financijsku podršku u projektu odlučili se i aktivno uključiti tako što smo uključili naš INA klub volontera. Odlučili smo, znači, i angažmanom INA volontera doprinijeti da ova akcija bude još bolja. Naravno, od samog početka našeg djelovanja uključeni smo u aktivnosti koje su se održavale ovdje u Sisku, dapače i prva aktivnost, jedna od prvih aktivnosti, zajednička prva aktivnost je bila u isto vrijeme u Zagrebu, Rijeci i svako u Sisku. Nastavili smo sa dječjim vrtićima, sa udrugama za osobe s posebnim potrebama, konkretno udruga tjelesnih invalida i udruga gluhoslijepih osoba, plus domovi za djecu, mala kuća iz Petrinje, dakle oni imaju ovdje u Sisku svoje prostorije. Tamo smo im pomogli i na taj način svake godine nekoliko akcija odradimo i provedemo ovdje zajedno sa kolegama iz rafinerije ovdje u Sisku. Ja mislim da će reagirati dobro, isto kao što su reagirali kad smo dobili i onu učionicu ispred škole na otvorenom. Evo tako će reagirati pozitivno i koristiti i ovo odmorište, jer evo smjestili smo ga već na prostoru gdje se inače naši učenici kad je lijepo vrijeme puno zadržavaju. Tako da ja vjerujem da je ovo jako dobro.
pozivamo sve naše Siščanke i Siščane da sva ona otpadna jestiva, ulja i masti koji im ostanu nakon fine papice, nakon nedeljnih pohanaca, da lijepo pripreme plastičnu bocu ili nekakav kanisterić u koji će to stavljati i naravno ovdje ili u reciklažnom dvorištu ili na tržnici u Capragu riješe se toga ulja. Gospodarenje otpadom će tu sirovinu vrijednu dalje prodati i opet naravno dalje investirati u gospodarenje otpadom kako bi naš grad ostao čist i lijep. Mi smo suradnju oko sakupljanja otpadnog jestivog ulja i masti započeli sa pravnim osobama, odnosno sa restoranima, fast foodovima, uglavnom sa ugostiteljima prije godinu i pol. Ta suradnja se pokazala vrlo uspješnom, pa smo istu tu uslugu željeli približiti i građanima. Naravno, oni otpadno jestivo ulje i masti mogu zbrinjavati i na našem reciklažnom dvorištu, međutim, htjeli smo pružiti više mogućnosti, dakle, na više lokacija omogućiti zbrinjavanje istoga, pa smo se odlučili za ovu lokaciju koju držimo dosta frekventno. Fluktuacija ljudi na gradskoj tržnici je dosta velika, pa smo smatrali kada ljudi idu u nabavu da bi možda bilo praktično i zgodno ponijeti litru dvije u čemu već sakupljaju svoje ulje, ponijeti uz put i ovdje odložiti. Nadamo se da će građani Siska znati prepoznati ovaj projekt i intenciju GOS-a, da se s vremenom privikavamo, da čuvamo okoliš i da čuvamo naše vode i da pozivamo u stvari sve građane Siska da koriste spremnik ovdje. Naravno, ukoliko bude nekih pitanja, s obzirom na način kako se manipulira, kako se rukuje spremnikom, slobodno se obratite i u GOS i na gradsku tržnicu Sisak i želimo vam uistinu da se s vremenom priviknete, da ne bacate više ta otpadna ulja i masti negdje doma u sanitarni čvor, to što smo svi do sad radili jer nismo imali gdje to odlagati, nego da pokoristite to ovdje na gradskoj tržnici Kontroba. Jednako tako, jedan ovakav spremnik postavljen je i na gradskoj tržnici Caprag. Na ovim spremnicima postoje kratke upute u obliku 5 sličica sa lijeve i desne strane u kojima je opisano na koji način mogu spremnik otvoriti, kako ulje odložiti i kako spremnik ponovno zatvoriti. Samo bih još naglasila da se radi o zbrinjavanju jestivog otpadnog ulja i masti, da ne bi došlo do zabune, da ne bi netko odlagao možda motorna ulja. Dom kulture Kristalna kocka Vedrine i ove godine će upriličiti prolog Festival regionalnih kazališta i to 13. po redu. On se kontinuirano odvija od 2008. godine, od kako su Ministarstvo kulture i lokalna samouprava zapravo podržali taj festival i dali potporu za realizaciju programa. Ono što bih htjela naglasiti da je to festival u kojem sudjeluju sva regionalna kazališta iz Hrvatske sa svojim gostujućim predstavama koje su zaista na visokoj razini umjetnosti i ove godine publika će imati priliku pogledati 9 gostujućih predstava i jednu našu premijernu izvedbu Gradskog kazališta Sisak pod nazivom Dok ne ispari, dok ne zgusne u režiji Morane Dolenc. Predstava zapravo govori o međuljudskim odnosima, o običnim situacijama iz našeg svakodnevnog života. Pa evo, nadam se da će naša sisačka publika posjetiti našu Kristalnu kocke Vedrine i uživati u 13. prologu. Krenuši od nekakvih tema koje se naizgled čine da neće takvima biti, poput recimo, perspektive mladih danas, kao što je to u predstavi s kojom otvaramo ovogodišnji prolog, Dijete našega vremena, play drame Split, koja je prvotno u stvari bila zamišljena kao nekakva SF komedija, ali definitivno se može svrstati u neku domenu realizma i koja je nagrađena na 44. izdanju festivala satire Fadila Hadžića. Takav jedan spoj komedije i ljubavi susrećemo i u drami Požeškog kazališta Igra ljubavi i slučaja.
za koju režiju potpisuje naš redatelj Siščanin Jasmin Novljaković i to u stvari nije jedina predstava s kojom će on zaigrati na ovogodišnjem prologu. Iz Vinkovaca, ponovo iz Slavonije, stiže nam isto tako s njegovim potpisom predstava Štajga koja donosi jednu povijesnu perspektivu, prikaz života željeznice, ali kroz nekakvu sudbinu tamošnjih likova, ali se isto može spojiti i prilagoditi svakom od naših gradova koji su saživjeli sa svojom željeznicom. Dovodimo i Pulitzerom nagrađenu dramu Dokaz Virovitičkog kazališta. Biće nam tu i Disfunkcija glave scene Gorica, makedonskog autora Bratislava Dimitrova koji je već u njegovoj zemlji postigao kultni status. Tu su i odlične komedije koje uvijek vole onaj muško-ženski odnos, hit teatra Udavače ili recimo Hrvatskog narodnog kazališta iz Zadra, 3 verzije života. Pa jedan onako fini, humorni spoj i šarmantno onako proigravanje u Čehovljevim jednočinkama kazališta iz Karlovca Ajmo igrat Čehova, za koju režiju potpisuje nama svima dobro poznati Peđa Gvozdić, a koji je dosta igrao za sisačko kazalište, što igrao, a što režirao. I završavamo sve sa našom predstavom dok ne ispari i dok ne zbusne i po prvi puta radimo suradnju sa Moranom Dolence. Što se tiče ulaznica, cijena ulaznice je 30 kuna, za studenti i umirovljenike 20 kuna, a cijeli paket, znači sve ulaznice, tko kupi, znači cijena iznosi 180 kuna. Prolog ove godine se održava od 8. listopada, a završavamo sa 16. studenim, pa evo pozivam sve ljubitelje kazališta da nam se pridruže. Velika nam je čast što možemo ugostiti izložbu Arheološkog muzeja iz Zagreba koja se tiče naše najranije sisačke povijesti, dakle razdoblja Segestice i početka rimske vlasti na ovome prostoru. Na izložbi se nalaze predmeti dakle, iz Arheološkog muzeja Zagrebu i predmeti iz Gradskog muzeja Sisak. Stvarno jedna fenomenalna priča koju je posložio kolega dr. znanosti Ivan Drnić, kustos Arheološkog muzeja iz Zagreba. Priča koja zapravo govori, kao što sam rekao, o toj najstarijoj prošlosti Siska, koja je nekako nama možda u izmaglici, pogotovo ne osobama koje se strukom ne bave tim područjem. Jedna iznimno interesantna izložba, evo, pogotovo nam je drago što je u ovo vrijeme pandemije, dakle nesretno nekakvo razdoblje, ova izložba došla ovdje kod nas u Sisak, što će zapravo gostovati ovdje i što ćemo i našoj sisačkoj publici moći prezentirati što se dakle događalo u toj najranijoj sisačkoj povijesti. Izložba inače trebala biti otvorena u Zagrebu i to početkom pandemije i evo mi ćemo na nesreću zbog Arheološkog muzeja u Zagrebu, ali nekako na našu sreću mi ćemo zapravo premijeru te izložbe imati ovdje kod nas u Sisku, u Gradskom muzeju Sisak. Izložba je podijeljena, kao što sam rekao, u 8 cjelina, znači od osnutka, zatim preko načina na koji su stanovnici proizvodili hranu, kako su konzumirali hranu, način na koji su radili svoje građevine, nadalje Segestika, odnosno Sisci su bili i proizvodni centri, odnosno stanovnici su proizvodili različite predmete za svoje potrebe, tako da imamo tu tragove proizvodnje keramičkog posuđa, tekstila, različitih metalnih predmeta. Oni su također bili uključeni i nekakve komunikacijske mreže, odnosno trgovinske puteve starijeg i mlađeg željeznog doba, tako da imamo jednu cjelinu koja je posvećena brončanom posuđu koje uglavnom potiče iz Italije, odnosno Apeninskog poluotoka i također relativno brojnim numizmatičkim nalazima iz Siska i izložba završava sa cjelinom koja je posvećena upravo tim završnim trenucima panonske Siscije, znači prije rimskog osvajanja, u kojoj smo prikazali nekakve predmete koji se mogu vezati uz taj, znači, završni dio priče o Segesti, znači tu su predmeti opreme rimskog legionara, nekakve projektili koji su mogli biti korišteni u opsadi Segestike, kao i predmeti koji su vrlo vjerovatno nosili segestanski ratnici koji su se suprotstavili rimskoj vojsci.